Porez na dodanu vrijednost u prirodi ignorira rad kao trošak stjecanja. To znači da vi u pravilu plaćate dva po porez na plaću, da biste vi isplatili 6.500 kuna neto plaću, bruto 2 je 11.000 kuna. To smo već apsolvirali odavno, to zna svako od vas. Međutim, ono što zaboravljamo iskomunicirati, ono gdje smo posebno nespretni, je da smo mi na tu dodanu vrijednost od 11.000 kuna prije toga morali platiti PDV. Tako da za neto plaću 6.500 kuna, trošak, stvaran trošak, je 13.500 kuna. To je posebno loše zbog toga što hrvatska ekonomija svojom strukturom doista nije ekonomija obujma. PDV je porez koji priznaje trošak stjecanja isključivo njegove materijalne vrijednosti, odnosno ono što ste kupili od drugih tvrtki na tržištu. Daleko najveći gubitak ljudi u Europskoj uniji, zbog niskih primanja postali smo neatraktivni čak i radnicima sa istoka, međutim, mi osobno kao udruga ugostitelja smatramo da uvozna snaga nije rješenje. Rješenje je domaći radnik koji će s ponosom prodavati domaći proizvod i koji će taj novac koji zaradi potrošiti u našoj zemlji. Naša ideja je da razvijemo ekonomiju kroz turizam, da ta ovisnost od 25% bude zamršena, da plasiramo domaći proizvod s domaćim kadrom i da zamislimo gdje želimo biti 2030, da ne gledamo stalno sljedeći 15 minuta, sljedeći proračun i sljedeći ciklus, nego da razmišljamo o tome što radimo na našoj državi i sljedeći ciklus i duboko vjerujemo da taj naš prijedlog konstruktivan, vrlo kvalitetan, da neće opteretiti proračun i da će osigurati da ta dodana vrijednost koja se desi poreznom reformom ne ide u džepove zločestih ugostitelja, nego da ide našim radnicima na račun. Vi morate znati da taj mali dio nepoštenih ugostitelja najveći problem stvara upravo nama, koji u toj struci radimo, jer mi ne možemo konkurirati novcu koji on može ponuditi svom djelatniku, jer ako mi platimo sve ono što moramo platiti državi, naša kupovna moć, tako reći, naša raspoloživa sredstva za plaće djelatnika su vrlo ograničena i sve što radimo u ovom trenutku radimo točno suprotno od onog što je potrebno da bi naša domaća ekonomija, naš domaći čovjek i naš domaći proizvod mogao naći svoj prostor i na turističkom, ali posebno na domaćem tržištu. Loša strategija da guramo celu sezonu, da kroz medije i kroz bilo koje strategije cijelo vrijeme spominje ta turistička sezona kao nekakav svemirski brod koji spašava cijelu našu državu, mi moramo upravo tu sezonu peglati, te kapacitete raširiti cijelu godinu, ojačati domaću kupovnu moć i razviti domaće tržište. Još jedan zanimljiv podatak za kraj je da 71 cent na euro u turističkoj sezoni odlazi izvan zemlje.